Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Ja sam Bina, a ovo je Binin sahan. Danas u Bininom sahanu spremamo jedno staro tradicionalno slatko jelo. Radi se o tulumbama. Svima vam je poznato da se tulumbe spremaju ne samo u našim krajevima, već širom Balkana i Orijenta. I pored toga što su jedno kalorično slatko jelo, one su jako omiljene. Pa da ne dangubimo, da odmah krenemo sa spremanjem. Najprije ću vam kazati šta će vam sve biti potrebno za spremanje ovog ukusnog slatkog jela. Za tijesto će nam trebati 500 ml hladne vode, prstohvat soli, 50 ml suncokretovog ulja, komadić putera, nešto oko 30 grama, 300 grama brašna tip 405 sam koristila, 1/2 kesice praška za pecivo, 1 supena kašika ni šeste i 4 jaja. A za šerbet ili agdu će nam trebati 800 grama sitnog šećera, 800 ml vode, 2 kesice vanilinog šećera i 2 kriške limuna. Na kraju će nam trebati 1 litar suncokretovog ulja u kojem ćemo pržiti tulumbe. Najprije ću početi sa pripremom šerbeta ili agde. U jednu šerpu ću najprije sipati šećer. Pa dodati vodu. Sve ću dobro izmiješati da se šećer istopi. Dodat ću i vaniljin šećer pa staviti da se kuha na najjačoj vatri. Kada šerbet proključa, smanjit ću na srednju temperaturu. Zatim ću šerpu pokriti folijom koju ću dobro ušuškati okolo. Na sredini folije ću napraviti jedan otvor kako bi para mogla izaći vani. A sve ovo činim da agda ne bi prskala po šporetu. Sada ću početi sa pripremom tijesta. U šerpu ću najprije sipati vodu. Uključit ću plotnu na najjače, dodat ću prstohvat soli, šoljicu ulja i komadić putera. Sačekati da sve proključa. Kada je ova tečnost proključala, sklonit ću sa vatre i spustiti šerpu sa strane. Počet ću sa dodavanjem brašna i to činiti postepeno. Dodat ću i malo praška za pecivo. Potrebno je sve miješati sa drvenom kašikom da se smjesa sjedini. Sada ću šerpu vratiti na vatru i neprestano miješati. Sada se sve nekako brzo dešava. Tijesto brzo mijenja svoj oblik. Ono će se skupljati oko kašike, ali to je sasvim normalno. Dobit ćemo jednu sasvim gustu masu koju je potrebno uz pomoć ove drvene kašike malo prošetati po šerpi kako bi što više tečnosti iz tijesta isparilo. Ovo treba činiti oko 3 minute na srednjoj temperaturi. Kada je tijesto ovako glatko i kada se lako odvaja od zida suda, znak je da je gotovo. Treba ga skloniti sa vatre i istresti u drugu zdjelu da se hladi.
Sada tijestu treba dodati jednu supenu kašiku nišeste i treba ga dobro izraditi. To ćemo činiti tako što ćemo ga kašikom sjeći na sitne komadiće. Ovaj postupak treba ponoviti nekoliko puta. To tijestu prija, ono dobija na konzistentnosti i brže se hladi. Nakon 15 minuta kuhanja agde, kroz otvor na foliji ću ubaciti i 2 kriške limuna i kuhati još 5 minuta. Nakon toga agdu treba ostaviti da se ohladi. U prohlađeno tijesto ću staviti 1 jaje. Mutit ću da se smjesa poveže. Tako ću učiniti i sa preostala 3 jaja. Jako je bitno da ih dodajemo jedno po jedno. Ovo tijesto ne smije biti ni pregusto, a isto tako ni premehko, odnosno ne smije biti rijetko. Za ovu količinu brašna ja sam koristila 4 krupnija jaja. Sada mogu početi sa oblikovanjem tulumbi. U jedan veći i dublji tiganj ili drugu posudu sipajte ulje. Meni je trebalo tačno 1 litar ulja, jer je moj sud prečnika 30 cm. Drveni dio kalupa ću namočiti ulje da se tijesto ne bi lijepilo za kalup. Također ću namočiti kuhinske makaze kojima ću rezati tulumbe. Napunite kalup do vrha i počnite sa istiskanjem tijesta. Tulumbe sjecite na onu dužinu koja vama odgovara, a ja sam sjekla na 8 cm. Spuštajte ih u sasvim hladno ulje. Pazite da ne prepunite sud sa tulumbama, jer će one kasnije narasti i ako im bude tijesno, lijepit će se jedna za drugu. Između njih ostavite prostora, jer im moramo omogućiti da se same okreću i plivaju u ulju koje se postepeno zagrijeva. Ovaj način pripreme zahtijeva puno strpljenja i truda. Obzirom na ono što dobijate, to se isplati. U međuvremenu ću agdu premjestiti u drugi sud i provjeriti njenu gustinu. Agda treba biti agar,
srednje gustine. Nikako ne smije biti suviše rijetka jer bi u tom slučaju tulumbe omekšale. Ovakva agda doprinosi da tulumbe s polja budu hrskave, unutra mehke i pune agde, a izgledom neodoljive. Sud sa tulumbama sada mogu spustiti na vatru. Potrebno je pržiti na srednjoj temperaturi, nikako na najjačoj. Od momenta kada stavite ovaj sud na vatru, pa dok tulumbe ne porumene, proći će oko 20 minuta. Za to vrijeme morate stalno pratiti situaciju. U početku će se tulumbe same okretati, a nakon izvjesnog vremena vi morate pomoći u tome. Dovoljan je kratki dodir i one se odmah okreću. Pri tome ih nikako ne smijete bosti, jer bi se natopile uljem. Bile bi premasne i poprimile bi miris uprženog ulja. Nakon 20 minuta tulumbe će dobiti jednu zlatnu boju. Pržite ih još 2 do 3 minute i kada primijetite da su čvrste, odnosno hrskave, znak je da su gotove. Dok bi se tulumbe u vrelom ulju poput ribica prevrtale i poprimale boju čihljivara, mi smo s nestrpljenjem iščekivali njihov nesvakidašnji užitak. Ja ću ih sada vaditi iz ulja. Dobro ću ih istresti i spuštat ću ih u sud sa agdom ili šerbetom. Potrebno je da se namoče sa svih strana i u agdi zadrže najmanje 1 do 2 minute. Sada je potrebno ostaviti da se ulje ohladi najmanje 15 minuta. Ne smeta ako je ulje mlako. Sve ovo činimo iz razloga što želimo spriječiti da naše tulumbe pucaju i time gube na formi. Nakon što se ulje malo ohladilo, možemo nastaviti sa preostalim tijestom na isti način kao i do sada. Ove tulumbe su u mojoj svesci upisane kao dukat tulumbe. Za njih su naše majke bile prave umjetnice. Kako god da su ih spremale, od oka, od prilike, od ruke, one su im uvijek uspijevale.
Mi smo ih kao djeca voljeli jesti i nikada se nismo zasitili njihove slasti. I kada bi ih majka, onako zlatno-žute, u sahanu prinosila na sofru, gdje bi zapripsale ko pregrš dukata, meni je najdraže bilo uzeti jednu rukom, onako sjajnu i okupanu u agar šerbetu i slušati je kako nježno pišti pod pritiskom mojih djetinjih prstiju.